Sad, ej, prodaj karte i ode fond. Ode ja u kafanu, brad. Imam ja adres. Šteta i grihota. Što nas ovo, eto, i ovaj prokleti rat rasturio. I grihota najveća u tom svemu, što smo bili svi jedni, ali eto. Ovi odošli na jednu, ovi na drugu. Mi ostali na treću. Zato što smo Srbi, zato što je palama, navijamo jedino za Srbiju i za Republiku Srpsku, a ne za Bosnu i Hercegovinu. I uvijek će tako biti, i uvijek ćemo biti za Srbiju. Za Srbiju navijam. Razlog? Pa nema razloga, tako osjećam. Osjećam tako i navijam srcem. Ne navijam iz nekog razloga da bi nekom prkosio. Odnosno srcem navijam i to je to. Imate ovu političku situaciju u kojoj se nacionalna osjećanja već odavno ne nalaze u dušama ljudi, nego u rukama političara koji pokušavaju kroz raspirivanje nacionalnih strasti sakriti vlastite pozicije, očuvati ih i sakriti vlastiti kriminal i korumpiranost. Kada se sve to uzme zajedno, vi imate problem koji će još dugo trajati, koji nije, naravno, kuriozno samo za Bosnu, ali je u situaciju u kojoj Bosna jeste jedna vrlo opasna mina na kojoj se ova država nalazi. I'm Croatian, and there was a war 10 years ago. Wounds doesn't heal yet. Serbs like Serbia, Croats, Croatia, and Bosniaks, Bosnia and Herzegovina. So everybody wins. Navijamo za Hrvatsku jer pripadamo Hrvatskoj. Volimo tu državu i mi smo Hrvati, stoga navijamo za Hrvatsku. Narodi, odnosno čije političke oligarhije, da tako kažem, i vladaju na način sijanja distance i nepovjerenja prema druga dva naroda, da bi istakao svoju različitost od druga dva naroda, jasno će prigrliti ono što nije sastavni dio njegovog života, odnosno nešto sa čim se on poistovjećuje izvan granica ove zemlje. Tako će dobar dio bosanskih Hrvata se poistovjetiti sa hrvatskom reprezentacijom, a dobar dio bosanskih Srba sa reprezentacijom Srbije. Ali ne treba da nas začudi ni da se dobar dio bošnjačkih navijača poistovjećuje recimo sa reprezentacijom Turske. To
to su neke stvari koje bi se trebale mijenjati, ali čisto sumnjam da će se u skorije vrijeme moći promijeniti.